Partnerskim projektom Supporter, Društvo Lojtra iz Slovenije, organizacija Kurba de Kultura iz Rumunjske i Udruga Most iz Hrvatske u javnom prostoru otvaraju temu mentalnog zdravlja mladih. Ovim podcastovima uključujemo i pozivamo u goste stručnjake, vršnjake pomagače, mlade youth workere i danas je s nama naš prijatelj, kolega, naš osnivač, klinički psiholog, psihoterapeut, realitetni terapeut, puno toga što je zapravo važno i bitno bilo u našem gradu i u našim početcima rada s mladima. Igore, dobar ti dan i dobro nam došao. Hvala Jordana, hvala Mostu, hvala evo što imam priliku i što sam imao priliku sudjelovati u ovom zadnjem projektu. Za Most me vežu uvijek lijepe emocije. Bio sam na samom startu i volim kad me s vremena na vrijeme udruga u čijem sam svojevremeno nastajanju sudjelovao, pozove. I drago mi je vidjeti kako ova udruga napreduje i u zajednici u kojoj živi daje zaista jedan široki, kvalitetan spektar usluga onim osobama u našem gradu i u okruženju kojima je ovaj ili onaj oblik pomoći potreban. Kad bi sad napravio jednu malu retrospektivu onoga što si zapravo radio kroz svoj radni vijek, evo jedan pregled nekih važnih mjesta na kojima si radio s djecom i mladima i roditeljima. Otvarao si i ti kao pionir puno tema i otvarao si u javnom prostoru vrijednost i važnost rada i s djecom i s roditeljima, ali naravno i odgajao velike generacije, puno generacija odgajatelja, učitelja, stručnih službi u školama, vrtićima, na različitim mjestima. Pa nakon mog rada u industriji radio sam u škveru kojeg nažalost više nema u onom obliku i u kojem je bio i u kojem je mogao biti. Jel? Tu sam počeo, dakle, 75. godine sam se zaposlio u centru za odgoj na Brdima. Dakle, rad na dijagnostici i tretmanu mladih kod kojih su se pojavljivali različiti oblici prekršaja, kaznenih dijela ili mladi koji su bili u nekakvoj rizičnoj socijalnoj poziciji. I dakle, tu je počeo moj nekakav, ajmo reći, susret sa mladima i tehnike, načini, metode koje sam tada imao nisu bile baš, Bog zna koliko široke. I ja i moji kolege psiholozi i srodne struke smo se snalazili kako smo znali i mogli. Nakon toga radio sam u Centru za socijalnu skrb na pitanjima maloljetničke delinkvencije. Nakon toga radio sam 10 godina u domu za djecu bez adekvatne roditeljske skrbi u domu Maestral. Nakon toga radio sam u dječjim vrtićima Cvit Mediterana u Splitu. Dakle, od 75. pa nadalje sam imao različite oblike kontakta sa mladima od kojih je jedan dio, jedan broj, jedan postotak uvijek imao nekakve poteškoće. Ja sam već 10-11 godina u mirovini i moja zadnja iskustva iz dječjeg vrtića su takva da kad govorimo o mentalnom zdravlju mladih, zapravo treba uvijek govoriti o mentalnom zdravlju djece i mladih, jer poteškoće mladih ne počinju u 15. godini, nego počinju
puno ranije. I mislim da bi fokus društva, zajednice, struke trebalo pomaknuti prema nižim kategorijama, jer po najblažim procjenama već u predškolskoj dobi imamo 15-20% djece kod kojih je jedna viša razina stručne i stručnog i prepoznavanja znakova, simptoma, poteškoća i naravno tretmana. Dakle, eto, to je... Dakle, ja bih fokus, kad govorimo o mladima, o njihovom mentalnom zdravlju, zapravo bi fokus pomaknuo na puno raniju dob. Ovo kad kažeš da si u mirovini, ali zapravo ne miruješ, još uvijek te ljudi traže, još uvijek traže tvoju podršku, dolaze u savjetovalište, traže te različiti stručnjaci na različitim mjestima. I kad bi sad usporedio ono vrijeme kad si započeo i problematiku djece, mladih i obitelji i ovo danas, šta ti se čini? Koja je tu bitna, ključna razlika? Šta je drugačije? S kojim sada problemima recimo dolaze, a kako je to bilo nekad? Pa dobro, možda su prije problemi, poteškoće bili jednostavniji. Recimo, 75. godine kad sam počeo raditi u Centru za odgoj na Brdima, ne znam, pitanje ovisnosti je bilo neko sporadično pitanje. Tu i tamo bi se pojavilo. Ako bi bilo, onda to bilo pušenje i mi smo svi od pušenja pravili predstavu, od alkoholizma. Stvari su bile bitno jednostavnije. Sada su stvari izuzetno kompleksne, složene, dugotrajne. Moj dojam i moje iskustvo je da zapravo je problem današnjih mladih generacija njihova loša povezanost sa odraslima, ne samo sa strukom, sa stručnjacima, psiholozima i tako dalje, nego zapravo da je povezanost mladih sa svojim najbližima, sa svojim roditeljima danas u izuzetno kritičnoj fazi i da je ta nepovezanost mladih i odraslih, njima važnih odraslih, zapravo jedan od bitnih faktora na kojem bi trebalo ozbiljno poraditi, da se taj jedan trend, jedan stil, jedan model koji sve više se širi, zapravo negdje prekine i da se počnemo učiti povezivati. To mi se čini da je, kad bi u par riječi pokušao kontrastirati jučer i danas, mislim da je ta povezanost danas bitno lošija, da su mladi, počevši od roditelja, zapravo da te niti obiteljske kohezije su, generalno govorim, slabašni. Razloga za to definitivno ima puno. To naravno, to je posao i za sociologe, da se vidi što se zapravo zbiva sa obitelji. Ali ja kao psiholog, kako eto, tu i tamo imam i dalje djelujem, kao što si rekla, dolaze mi ljudi na savjetovanje, to je zapravo jedan od jedna od najčešćih situacija. Ne znam, roditelji dolaze zbog djeteta, jer dijete, ne znam, pokazuje nekakve znakove loše adaptacije, bilo gdje, vide po ponašanju da se nešto kod djeteta promijenilo od nekakvih uobičajenih ritmova,
A onda vidite zapravo da taj kontakt, ta bliskost je negdje vrlo, vrlo upitna, a onda se fokusirate i na partnerski odnos, pa onda vidite da ni partnerski odnos, odnosno dva roditelja, da vrlo često nisu ekipa, nisu tim, nisu dvojac. Jel? Tako da kad gledate ko je tu povezan, često puta vidite da nigdje te veze, nažalost, nisu baš onake kakve bi ne samo mladoj generaciji trebalo, nego i roditeljima. Jel? Treba vidjeti šta se događa i s njihovim odraslima. Jel? Jer ako stavimo u fokus mlade i radimo s njima, što je neophodno, a ove odrasle, roditelje i isto tako i njihove učitelje, nastavnike, tako da stavimo po strani kao vidjet ćemo što ćemo, jel? Zapravo nismo napravili posao do kraja. Jel? Da bismo napravili posao do kraja, bilo bi neophodno sve te čimbenike, sve te faktore odrasle koji su na ovaj ili onaj način u vezi s mladima, zapravo probuditi. I zato Most koji radi ovakve programe, ne samo za mlade, nego za sve one koji su vezani s mladima, je udruga, organizacija koja zapravo je pokazala ovom gradu zapravo kako bi i neke druge sredine ili kotarevi, da svaki kotar, recimo, ima neki mali most, jel? Da svaka škola ima svoju, u navodnike, podružnicu mosta. Dakle, da na puno više punktova, jel, postoje prostori, postoje mjesta na kojima bi mladi i odrasli, jel, mogli zadovoljavati one svoje bitne ljudske potrebe. Jel? Hvala ti, Igore, za ovaj dio koji mi se čini da je jako važan govoriti, koje su to djelotvorne intervencije uopće u radu s djecom i mladima kada nam se dogode neka neprihvatljiva ponašanja. I ono što je nama bilo, a učili smo od tebe, važno upravo to stvaranje mreže podrške i podrška roditeljima. Ovo što si rekao, a pisao si puno, radio radionica, odgovornog roditeljstva, govorio o komunikaciji unutar obitelji, kako razgovaramo sami sa sobom, kako razgovaramo s djecom, pitanja koja postavljamo sebi, koja postavljamo unutar obitelji, kako radimo jedan obiteljski štit. To su sve neke teme koje su bile važne i na tvojim edukacijama roditelja. Nekako bih htjela, evo, možda da malo podvučemo to, kad bi sad mogao jedan sadržaj edukacija za roditelje kratko prezentirati, što su po tebi bile ključne stvari u radu s roditeljima djece koja su se, događalo su im se neke promjene u odrastanju? U tematiku roditeljstva zapravo se može ući sa puno ulaza, da tako kažem. Da bi jedan obiteljski sustav funkcionirao, broj jedan i to su istraživanja pokazala, da je najvažniji faktor šta će biti s nekom obitelji, što čini obiteljsku koheziju, je partnerski odnos dva roditelja, kako njih dvoje, kako oni funkcioniraju, kako su povezani. I tu zapravo počinje poteškoća ako tu nešto ne klima, ako tu nisu se sinhronizirali do neke mjere. Ili ako se nisu uspjeli sinhronizirati, da barem prepoznaju što i kako, gdje mogu te svoje različitosti eventualno umanjiti, respektirati. Jer. Dakle, prvo što bi na neki način trebalo vidjeti je kako roditelji procjenjuju svoj partnerski odnos. Jer ako je partnerski odnos dobar, kvalitetan, ako su roditelji zbiljski povezani, onda se bilo koja poteškoća, bilo koji problem mlade osobe, njihovog djeteta, može lakše rješavati. Ako pak naiđemo na situaciju da
je ta komunikacija, taj kontakt, taj odnos između dva roditelja bremenit, onda se mi, htjeli ne htjeli, fokusiramo isključivo na dijete i onda pokušavamo raditi s njim, a ovaj faktor koji manje više generira poteškoću, jer zapravo ostavljamo po strani i ne rješavamo. Jer fokusiramo se na dijete, pa meni često dođu roditelji i kažu, evo, čuli smo, vi ste stručnjak, evo ga, radite što treba, slobodno. Ja kažem, a kad ćemo mi? Samo vi radite šta god treba. Bio mi jednom prilikom jedan roditelj, jedan tata koji mi je doveo svog dječaka, 14 godina, rekao mi, šta god treba. Ako treba, šta god treba, slobodno, ne morate vi mene ništa pitati. Samo vi njega sredite. A ja pitam, drugo, kad ćemo mi? Vi, vaša supruga. Ništa, samo ti radi, čuli smo mi za tebe i tako. I onda pokušavate s djetetom nešto možda napravite, ali nikad ne možete napraviti ono što je dugoročno kvalitetno i dobro, ako izostavite faktor koji je izuzetno bitan. A to je komunikacija između roditelja i naravno komunikacija roditelja sa djetetom. Ko definira način komunikacije u obitelji? Odrasli. Oni su ti koji daju model. Jesu, nisu. Ako su oni model koji nije baš divan i krasan, a onda će dijete, zavisi od kojeg uzrasta, procijenite da je model kojim se ponaša važna osoba, meni važna osoba, da je to ok način. Bez obzira da li grintam, da li kritiziram, da li ucjenjujem, prijetim i tako dalje, to postaje jedan obrazac kojeg čujem, vidim, to je to, tako to treba biti. I dijete, naravno, kako je u toj fazi stvaranja nekih elementarnih životnih vrijednosti, ima model koji mu je važan, dakle, to tako treba. Dakle, dijete može usvajati obrasce ponašanja svojih roditelja u jednom kontinuitetu i naravno kad ih usvoji i naravno u tom procesu usvajanja roditelji mogu i ne vidjeti, ne osvijestiti da se događa nešto što će imati nekakav loš utjecaj na razvoj njihova djeteta. Dakle, roditeljima bi trebalo otvoriti oči. Neki roditelji nisu spremni otvoriti svoje oči, pogledati stvari, vidjeti što se događa. Primjerice, dok sam radio u vrtiću. 9. mjesec, dolaze nova djeca, dolaze djeca u jaslice i dolazi neki dječak 2 godine i nešto. Plače cijeli 9. mjesec. Plače 10. mjesec. Ja zovem roditelje, niko ne trza, niko ne reagira. I nakon mojih 2-3 pisma koja sam im poslao, konačno se nakon 2 i nešto mjeseca pojave i pozovu oni mene na odgovornost da šta ja mislim, da tko sam ja, šta ja hoću reći da njihovo dijete nije. A dijete je zapravo taj proces adaptacije, bez obzira što su stručno osoblje se trudilo, pobrinulo, šta je bio njihov odgovor meni? Nemamo mi toliko vremena da se bavimo glupostima, vi ste tu, vi ste za to nadležni, a to što on plaće, a plaće, Dakle, jedan krasni dječak, 2 mjeseca i po, je zapravo tulio
od jutarnjih sati do, ne znam, do 3-4 sata dok ne bi došli po njega. Kako nazvati to ponašanje roditelja? Zanemarivanje. Jer dječak je imao sve što mu treba, imao je sve. Zlostavljanje? Ne. I da, recimo, uputiš bilo kojem organu ovog društva nekakvu inicijalnu informaciju da ti roditelji nešto ne rade što bi trebali raditi, šta bi se dogodilo? Ništa. Ništa se ne bi dogodilo. I tako. I kad govorimo o poteškoćama mentalnog zdravlja mladih, vratimo se negdje. Vratimo se negdje na neke prethodne godine kad se stvari počnu kotrljati ukrivo. Ja? Počnu se kotrljati ukrivo i onda mi u nekim godinama kasnijim, naknadnim, kraj osnovne škole, početak srednje, mi nastupamo i nagrnemo na mlade. Društvo je krivo. Je. Dakle, roditelji su prvi korak. Njima osvijestiti njihova vlastita ponašanja. Potaknuti ih, a nekad treba i natjerati da otvore oči. I da progledaju i pogledaju, da vide što se zaista sa njihovim djetetom događa. Moje dijete? Ne. Ono što mi se čini isto tako važno u cijeloj ovoj priči kad govorimo i o mentalnom zdravlju, ono što si ti cijelo vrijeme radio i sve ove godine, osim direktnog rada s djecom i roditeljima, osnaživao si stručnjake. Mi smo danas svjesni koliko nam još znanja i vještina treba jer su vremena drugačije nego što je to bilo možda prije 10 ili 20 godina i kako i mi u tome trebamo i rasti i učiti. Što je po tebi, recimo, djelotvorno u toj edukaciji posebno se pokazalo i možda ovaj segment gdje je tvoja negdje bazična edukacija u realitetnoj terapiji pokazala se kao nešto što može biti jako djelotvorno u radu, u našim osobnim životima, u profesionalnom radu, pa možda kratko o tome koje su to ključne stvari koje si pokušavao raditi sa stručnjacima i bazično uporište u jednoj teoriji koja je vrlo djelotvorna. Pa možda kad bi birao jednu temu o kojoj bi trebalo razgovarati sa svima koji se bave mladima. Tema se zove odnos. Kakav odnos ja imam sa ovim onim? Jel? Dakle, proučiti zaista otvorenih očiju postojeće odnose, vidjeti što u tim postojećim odnosima zaista nije kako treba i pronalaziti načine kako zapravo sa svim tim koji su bitni, svim faktorima, kako svi ti faktori da počnu zapravo gledati na jedan način šta je važno. Evo, recimo primjer, onda su situacija u Splitu koja se tiče nekakvog tretmana mladih sa nekakvim pomacima od normalnog mentalnog zdravlja. Jel? Dobar dio naše djece ide izvan domicilne sredine. Odlaz zato što u Splitu navodno ne postoje stručnjaci, ne postoje prostori, ne postoje načini da se u gradu Splitu osigura recimo dnevni boravak za mlade kojima bi jedan sustavniji oblik ili dnevna bolnica ili nekakav stacionar, isključivo za mlade osobe u prostoru i u strukturi organizacije jednog takvog rada, sudjelovali svi stručnjaci koji ovog trenutka u gradu Splitu postoje. Sad ja ne znam točno brojku, ali u Splitu imate, 150 psihologa. Imate 100-tinjak defektologa, odnosno socijalnih pedagoga. Imate 100-tinjak logopeda, imate pedagoga. Dakle, imate
nekolicinu psihijatara koji su specijalizirani za poteškoće mladih. Pa meni je nejasno da ne može se okupiti ljude iz svih tih struka koji bi mogli pružiti, dakle, jednu, ako ništa drugo, dnevnu bolnicu. Dakle, okupiti sve te strukovne organizacije i vidjeti šta koja od njih može dati, doprinijeti, koji su to stručnjaci koji su educirani. Jer u Splitu zapravo vi imate čitav niz visoko kvalificiranih profila, i psihologa, i pedagoga, i dakle koji su završili razne oblike, specijalizirane oblike rada sa mladima i zapravo ih negdje netko treba okupiti. Ko bi to mogao? Pa ja mislim da bi to mogao grad Split. Grad Split koji bi mogao smisliti negdje neke prostore koji ne moraju biti u okviru bolnice A, B, ne znam, jedne ili druge, dakle, koji mogu biti negdje dislocirani. Evo sad mi pada na pamet vila dole na Mejama. Mislim, dole je Medilis, dole ima prostora gdje se može, dakle, može se osigurati negdje nekakav prostor, mogu se osigurati stručnjaci, mogu se napraviti programi, preventivni program. Igore, ovo mi se čini nekako važno da si dotakao upravo to, da možemo zajedničkim snagama nešto napraviti, jer je naprosto vrijeme takvo. Živimo u vremenu koje je prepuno izazova, a ovo što kažeš, zaista imamo jako puno ljudi koji su stručni, koji znaju, koji mogu. Jedan centar za mentalno zdravlje djece i mladih u gradu Splitu, u gradu drugom po veličini, u našoj zemlji zaista je moguće realizirati. Nije to neka daleka vizija, nego zapravo možemo raditi već danas na tome. Ono što sam te nekako htjela i za kraj pitati, a važno nam je, jer ovaj cijeli projekt koji radimo baziran je na osnaživanju mladih pomagača. Ti si u tome bio sjajan, započeo si u Splitu, bio si jedan idejni začetnik uopće da u ovom ozbiljnom radu u okviru socijalne skrbi, u području maloljetničke delikvencije, u području poremećaja u ponašanju djece i mladih promoviraš veliku vrijednost vršnjaka pomagača. Možda nešto što si vidio onda i vidiš danas, po čemu je to tebi okidač za promjenu? Pa kako sam kažem, negdje od 75. pa dalje radio s mladima ove ili one vrste, a onda sam negdje u drugoj polovici 80-ih se uključio u edukaciju iz realitetne terapije i teorije izbora. Sam vrlo brzo zaključio kako bi to mogla biti jedna upotrebljiva metoda za rad s mladima, jer je i osnivač realitetne terapije William Glasser zapravo negdje 65. počeo raditi sa maloljetnicama u jednom zatvoru u Americi, na jedan drugačiji način od dotadašnjih. I meni se učinilo da bi to moglo biti korisno kako poučiti mlade ljude koji su spremni da svom prijatelju, poznaniku, susjedu, vršnjaku, s kojim su vrlo često u nekakvom doticaju, da u nekim životnim situacijama, kad nije neophodna pomoć psihologa, pedagoga, psihijatara itd., kako može nekakav oblik komunikacije, suradnje, razgovora, savjetovanja, poučavanja itd., kako može mlada osoba pomoći svome vršnjaku bez da traži pomoć negdje drugdje. Jer nisu svi problemi mladih osoba automatski za neke stručnjake ove ili one vrste. Prema tome, neki mladi koji su dovoljno emocionalno i socijalno zreli, koji mogu prihvaćati odgovornost za suradnju sa drugom mladom osobom, koji su spremni se podvrći nekakvom treningu, koji su spremni nakon treninga imati nekakvo mentoriranje, superviziju i slično, kako zapravo mladi ljudi mogu drugim mladim ljudima koji su u stanju nekakve neravnoteže
pomoći da se ta neravnoteža na neki način ublaži. Jer to naravno ne znači da neki mladi ljudi, neka proporcija, postotak mladih ljudi neće zahtijevati pomoć psihologa i tako dalje. Ali ne svaki problem. Dakle, nekad se može u jednom povjerljivom, iskrenom, opuštenom razgovoru dvije mlade osobe možda pronaći neka ideja, nešto što je izvedivo. Možda se može promijeniti nešto u mentalnom sklopu. Kroz taj jedan opuštajući, relaksirani, prisni, bliski, neprisiljavajući razgovor. Gdje jedna mlada osoba koja je educirana, dakle, može sa osobom koja ima poteškoću, može utjecati, pozitivno utjecati da osoba koja treba pomoć zapravo na neki način prestrukturira negdje nešto u svom mentalnom pristupu problemu koji ga muči. I to ja sam, dakle, počeo 89. s jednom skupinom mladih srednjoškolaca i studenata i to je počelo fino. Iz tog jednog dijela rodio se i dio suradnika Mosta. Do današnjeg dana je ta tema vršnjačke pomoći proširila se, na sreću, ne samo u gradu Splitu i u okruženju, nego se proširila ne samo zahvaljujući tim našim pokušajima, prvim pokušajima, nego vjerojatno je zajednica prepoznala da su to vrijedni oblici rada kojima se može prevenirati nekakav sekundarni ili čak i tercijarni problem koji zahtjeva, dakle, puno ozbiljniju i stručnu intervenciju. Dakle, mi smo se osvjedočili da mladi mogu pomoći jedni drugima, da mladi su prirodno okrenuti jedni drugima i su najčešće u komunikaciji s njima, da će vrlo vjerojatno prije osluhnut, pa možda i prihvatit to što misli vršnjak nego što misli odrasla osoba, da je to, i što se tiče ekonomičnosti, ne trošimo resurse odraslih stručnjaka koristimo i trošimo za neke zaista stvarne poteškoće. Ko ima koristi? Ima koristi pomagač, ima koristi osoba koja se pomaže, imaju koristi obje obitelji, ima koristi društvo. Krasno je vidjeti da neke škole u Splitu, taj oblik rada, suradnje, zaista imaju razvijeno, da njeguju, da se to ozračje u nekim srednjim školama, pa i u nekim osnovnim, njeguje. Je li bi bilo dobro da se počne malo fokus više prebacivati i na odrasle, da se i odrasli malo više, malo bolje osposobljavaju za različite oblike komunikacije s mladima koji pokazuju poteškoće u svom socijalnom funkcioniranju? Da, nažalost, ima ljudi koji rade s djecom, nažalost, kao što ima i roditelja, koji ne znaju komunicirati, koji komuniciraju tako da provociraju i generiraju poteškoće i ostaju u sustavu i dalje rade s mladima, a niko nema snage, niko nema petlje da ih ekstrahira i nekad je to neophodno, odmakne od rada, od suradnje s mladima. Evo, Udruga Most je jedna od zaista egzemplarnih primjera koji mogu biti ne samo na razini Hrvatske, a je. Ne samo da je, nego je se pokazala i u ovim širim prostorima. Eto, i meni je jako drago što sam negdje u nekom komadićku uspjeha rada
udruge Most, eto, imao neki svoj mali doprinos. Hvala ti puno, Igore, na ovom razgovoru i svemu onome što si rekao. Ti si zaista bio velik u ovoj našoj priči, jer si prvi progovorio o vrijednosti i važnosti vršnjačke pomoći. Mi smo je pokušali oživjeti i uspjeli smo, zahvaljujući idejama, mislima i svemu onome što si govorio o vršnjačkoj pomoći, zaista više tisuća djece i mladih izvući iz neke faze teškog odrastanja, pomoći im u tome, biti im neki most, i uspjeli smo više tisuća mladih u tome angažirati. Tako da ti hvala na ideji, na viziji koju smo mogli živjeti, zajednički realizirati. Hvala ti na ovom gostovanju. Želiš još nešto reći? Hvala vama što ste uspjeli, unatoč što niste nailazili uvijek na otvorena vrata, što ste uspjeli sa uvjerenjem da radite nešto što je vrijedno, što ste uspjeli sve moguće prepreke na tom putu koje ste uspjeli na neki način raščistiti. Ove godine 25. obljetnica našeg rada i mi smo zaista, na početku je vršnjačka pomoć, mladi pomagači, youth workeri, kako danas to suvremeno kažemo, bili su tabu tema, ali danas je to nešto što bi rekli naši stari mainstream i nešto što je vrijedno i važno i djelotvorno. Ovo je bio naš prijatelj, gost Igor Longo, psiholog, realitetni terapeut, pokretač ideje o vršnjačkoj pomoći, čovjek koji je napisao više publikacija na ovu temu i zaista dragocjen u ovom našem projektu i u ovom našem seriji podcastova, jer govori upravo o onome što je i naziv našeg projekta. Kako biti podrška, kako biti supporter.